Bog ti mora biti na prvom mjestu. Ma, to je istina, ali tek ako ja postojim. Jer prije nego sam ja postao, kako će mi Bog biti na prvom mjestu? Prije 100 godina kad mene nije bilo, kako će mi Bog biti na prvom mjestu? To je smiješno. I sada, zaboravljam ovo, ako ja sebe ne prihvaćam, da ne može meni Bog biti na prvom mjestu kad mene nema, ja sebe ne prihvaćam, sebe odbijam. Ako ja sebe ne ljubim, dakle, onda moj organizam se ne može razvijati. Ja ne mogu biti ni pošten, ni čestit, ni dobar, ja ne mogu do Boga. Prema tome, Bog na prvom mjestu, to sve smiješne stvari. Zato sveti Toma Akvinski već davno rekao, na prvom mjestu ti moraš biti ti. Ali sjetimo se da je Isus rekao, šta koristi čovjeka ako cijeli svijet dobija svojoj duši naškodi? On je rekao, šta koristi čovjeku ako nema Boga? Ne, ako svojoj duši naškodi, dakle, ako sebe izgubi, ako svoj život uništi. To su Isusove riječi. Prema tome u našem životu je najvažnije to, prihvati najprije to da te Bog stvorio. Zahvaljujmo od srca. Gledaj koliko ti je bogatstvo dao. Gledaj koliko mogućnosti imaš da te Bog stvorio. Prvo pobožne duše ne gledaju u to, ne gledaju u Boga, gledaju u Boga i onda ga se boje i onda griješe tako dalje, a sebe zapostave. Pa Bog želi da ja budem velik, onda Bog uživa, onda ja Boga slavim. Šta je to Božja slava? Ne o tome da vičem njemu samo i gledam u njega, nego da dopustim Bogu da me mijenja, da prihvatim to njegovo djelo, da ga dopustim da me čini savršenim. Tada Bog postane glasovit, rekli smo. Slava Bože, to je glasovitost. I to ono što dam vjernicima, dakle, ne prestano fali, da Bog bude slavan, znači da ja tako rastem, tako budem savršen, tako dobar, tako sebe neizmjerno volim, kao što me voli Bog. Kad ću ja sebe tako voliti kao što me voli Isus? On je za mene umro. Jesam li spreman umrijeti za sebe? To se ja pitam, da li sam ikad spreman umrijeti za sebe? Radije umrijeti nego li se griješiti, nego ubiti bilo šta u meni, postati nečovjek. Da li sam to spreman? To je ljubav prema sebi. I kaže sveti Toma, kad sebe tek voliš, šta imaš sebe, e sad ćeš vidjeti da sebe spasiti ne možeš, da ti ne možeš ići naprijed, da ti ne možeš se otkupiti od grijeha, ako nisi s Bogom. Sad ti Bog postaje najvažniji, e to je dakle to. Sad Bog mi mora postati najvažniji, jer ja bez njega ne mogu ništa. Ja sam ko malo dijete koje bez majke ne može ništa. Sad ja tražim Boga i sad ja volim Boga i sad ja žudim za njim. E to je onda prava pobožnost. A tek kad sam sebe zavolio i osjetio kako sam nemoćan da se spasim. A onda je treći korak, kad vidim dakle da ja trebam Boga i da vapim Bogu, a vidim da ja do Boga ne mogu ako čovjeka ne volim. Zašto? Jer ako mrzim bilo kojeg čovjeka, ja sam u mržnji. Ja sam u grihu, do Boga ne mogu. Dakle, meni je čovjek sudbino, ja moram voljeti čovjeka, oprostiti čovjeka da bi ja mogao do Boga. To je strašno. To znači, da bi mogao do Boga, ja moram najprije sebe voljeti, a onda voljeti druge. Evo me do Boga. Sveti Ivan kaže, kako ćeš voljeti Boga ako ne voliš ljude? Jer Bog je u čovjeku. I Bog je došao i zavolio čovjeka. I kad uzmeš tu njegovu ljubav za čovjeka, ti zapravo voliš Boga. Dakle, ta trojka, to mi se tako sviđa, zavoljeti sebe. Da ćeš voljeti ludo Boga, da ćeš ludo voljeti ljude. Da ćeš sve troje imati. Da će biti novo društvo. A tad smo cjelovite, vidiš, to je tako jasno pokazuje. Ne samo voljeti čovjeka, ajde pa ovo pa ono, jer kao što majka voli dijete, to je priroda neka ljubav i sklonost. Ali voljeti ovako iz svoga egzistencijalnog stanja, jer mene nema ako ja sebe ne prihvatim. Mene nema. I drugo, jer mene nema spasa ako Boga ne prihvatim. I drugo, ja nemam Boga ako ne prihvatim trećega čovjeka. Evo ga. Novo društvo. To znači, nebo i zemlja su zajedno. Ja, Bog i ljudi. Savršeno.